Tako je jučer nakon svečanog otvorenja u Puli održano predavanje docenta na fizičkom odjelu Prirodoslovno-matematičkog fakulteta Davora Horvatića o kvantnoj medicini. Problem je kad mi uzmemo predaleko i kažemo ti zakoni koje mi vidimo u svijetu oko nas idemo ih primijeniti na mikrosvijet. Onda mi pretpostavljamo da ispod površine morski pas, a zapravo nije. Otišli smo u našim pretpostavkama predaleko, jer vjerujemo ono sve što mi vidimo sa očima, to tako je i to drži vodu. Možda je posljedica ovog svijeta koji mi vidimo, zato što su ti zakoni izgledaju samo tako u našem makroskopskom svijetu. Horvatić je, objašnjavajući prirodu kvantne fizike, upozorio je na brojne zlouporabe kojim se služe u kvantnoj mehanici. Na tržištu se pojavljuje niz proizvoda koji bi trebali po načelima kvantne fizike služiti za poboljšanje zdravlja. Primjerice, sprječavaju štetna zračenja ili organizmu daju dodatnu energiju. Najčešće se radi o prijevarama, a mogu se spriječiti širenjem znanja o kvantnoj fizici. Populariziranje znanosti i širenje znanja cilj je upravo i festivala znanosti. Treba znanost približiti mladima, otvoriti put da institucije, sveučilišta, visoke nekakve škole nisu zatvorene institucije, nego da su otvorene institucije, da nema vrati, da nema nekakvih barijera, da komunikacija između nastavnika, odnosno predavača na tim školama je otvorena. A znanost se ovoga tjedna oblikuje na razne načine. U brojnim radionicama sudjeluju djeca vrtića, učenici osnovnih i srednjih škola i studenti. Sudionicima se pristupa, kao što sam i rekla u onom uvodnom dijelu, ovisno o tome što je u njihovom planu i programu rada. Kod najmanjih je to najčešće likovno izražavanje, kod nešto starijih su to esejski radovi, kod srednjoškolaca projektni zadaci, dakle čitav niz aktivnosti kojima djeca iskazuju u stvari ono svoje najbolje. Poseban je dio festivala posvećen središnjoj temi valovima. Može se izdvojiti predavanja koje će se održati u sveučilišnoj knjižnici odjela sveučilišta znanost o moru, kroz cijeli tjedan sa niz tema. Onda recimo srijeda predavanje Korada Korlevića u osnovnoj školi Vidikovac i recimo ovako najkraće predavanje profesora Zgrablića u Zvjezdanici Pula Astronomskog društva Pula. Festival znanosti završava u subotu, a cijeli se program za sve gradove može naći na internetskim stranicama festivala.